Pozdrav, dobrodošli na kanal Evelyn Gray Intuitive. Za danas sam pripremila jedno tarot čitanje koje će se odnositi na, istražit ćemo nekakve najdublje strahove ili pak poruke podsvijesti koje su vezane uz neke stvari iz naše podsvijesti s kojima bi se trebali pozabaviti. Ili još nešto što također se može povezati u ovo čitanje, uklopiti jako dobro, bi bilo možda nekakvi naši, ajmo reći, prošli životi ili nešto iz genetske linije ili karmičke linije na što treba obratiti pažnju i s čim se možda treba pozabaviti. Za ovo čitanje sam odabrala tri karte, grupa broj 1, grupa broj 2 i grupa broj 3. Možete pauzirati video ili ako vas je već neka karta privukla i vidimo se u vašem čitanju. Ćao! Pozdrav za grupu broj 1 i sve vas koji ste odabrali ovu kartu. Ja ovdje osjetim jednu priču koja se zapravo naslanja na vaš život, a zapravo je ona da li dio prošlog života ili vaše genetske linije. Osjetim tu priču jedne osobe koja je bila ili vladar, ili vođa, ili nekakav, znači, ne mogu reći kralj, osoba koja je imala veću odgovornost za ili narod, ili neku zajednicu. Uglavnom nekakav kao, hajmo reći, poglavica nekakve skupine ili mjesta ili države. Ja bih čak rekla da je to u nekakvom periodu bilo dok su još bila oni vlastelini i to. Znači, meni tu dolazi jedna priča osobe, ajmo reći, plave krvi. Ako i nije plave krvi, onda je zbog svojih postignuća, čestitosti i nekakvih zasluga mu je dodijeljeno da upravlja jednom većom skupinom ljudi i također da ima u posjedu veliki komad zemlje, bogatstva, prirodnog blaga i tako dalje. Ono što osjetim kada gledam ovu kartu je kao da je ta osoba koja je ili vaš predak ili ste vi povezani na tu karmičku liniju, kao da je imao moć upravljati sa životom i smrti, odnosno da je imao užasno velik utjecaj na dobrobit, a ili nešto loše kada su u pitanju životi velike grupe ljudi. Kao ono vladar života i smrti za neke ljude. Također osjetim tu jednu čestitost, posvećenost, ispravnost, jednu vrlo jaku, strogu, ali pravednu ličnost. E sada, ta osoba kao da je doživjela neku vrstu izdaje, nelojalnosti, kao da ju je, da li ju je smaknuo sa tog položaja ili mu je oduzeo ili ga je ubio netko zapravo komu se predstavljao kao da mu je prijatelj i da je u njegovim redovima, a zapravo se tu osjećala jedna ljubomora i želja da se ovu osobu makne. Ja bih čak rekla da je to bilo netko iz krugova obitelji. Ova osoba nije dobro završila.
njoj, ona je kroz spletke i intrige te konkretno osobe iz kruga obitelji doslovno uhvaćena u nekakvu klopku i pa ja bih rekla da je ova osoba smaknuta, naprosto ubijena i maknuta sa puta. E sad, što je problem? Naime, što se tu prenijelo iz tog spektra naših vremenskih linija? Postoji jedno vjerovanje koje kaže da osoba, da ono što će neka osoba naslijediti ili povući u svoj život je posljednja misao, osjećaj, neispunjena želja, žaljenje s kojim osoba odlazi sa ovoga svijeta. Ova osoba je otišla puna, ona je čak i znala da ta osoba druga spletkari protiv nje, ali se nije nadao da će to ići toliko daleko i da je ta osoba u stanju njega ubiti. Njegove zadnje misli s kojima je otišao i osjećaj potreba za osvetom i misao također nisam im trebao vjerovati i također jedna velika briga što će biti sa svim ljudima koji ostaju, a nad kojim je ova osoba imala autoritet. Također, žalovanje nad svojom ženom. Ovo je osoba koja je jako bila povezana u svoju obitelj, svoju djecu. I to je onaj osjećaj kao da nepravedno je ostao bez njih i briga uz to što će sada sa njima biti. Znači, to je jedan miks osjećaja s kojima je ova osoba otišla na drugi svijet. I to se sada preslikava vama u život. Dakle, vi ste netko tko ne podnosi izdaju, vi ste netko tko je lojalan, vi ste netko tko doslovno bi ubio za svoje drage ljude, ali s druge strane, ono što je vaš problem, a što se prenijelo iz ovoga života, je zapravo to, vi ne vjerujete nikome, vi ste maltene stalno u stavu pripravnosti jer nosite ovo, ajmo reći, čin izdaju ubojstva duboko u svojoj podsvijesti. I jako vam puno treba da vjerujete ljudima oko sebe. E sada, da vidimo šta će nam Tarot reći. Naravno, potvrđena je ova priča. Samo ovako da pomaknemo. Ovako ćemo. Da, znači ova priča nam je itekako potvrđena. Vi ste u ovaj život prenijeli tu jednu pravičnost, osjećaj za odgovornost za druge ljude. Vi ste netko tko zaista sebe daje maksimalno u ljude za koje vi osjećate da su vaši i da pripadaju u vaš krug ljudi koje vi trebate ajmo reći, zaštititi, voditi ili im priskrbiti sve za život. Vi ste netko tko je izuzetno oštrog uma, izuzetno vođen, znači vama se sve prenijelo u ovaj život, sve kvalitete koje je ova osoba imala. E sada, ono što nije dobro, odnosno što vam ruši kvalitetu života i svega što vas čini da ste to vi, je to jedno nepovjerenje. Vi kao da vam treba zaista puno vremena da biste nekome povjerovali. Kada nekoga upoznate, vi dugo važete, dugo je ta osoba na testu da vi vidite da li je to netko kome vi trebate pokloniti svoje povjerenje. I to vas je zapravo kroz život na neki način i koštalo. Zašto? Zato što ste vi u stalnom stavu pred napad.
I to je velika količina stresa. Vi toga možda niste na svjesnoj razini, niti svjesni, ali vaša podsvijest je stalno u stavu nešto će se desiti, neko će mi nešto podmetnuti, nešto će se okrenuti protiv mene. Maltene ono, u stalnom ste stavu spremni na borbu, jer i ova smrt je bila nasilna smrt, da to napomenem. Također, možda ste imali u životu situacije u kojima ste zaista i bili napadnuti, to je za onako možda pod možda, gdje je i vaš život možda ovisio ono, hoćete li preživjeti ili ne, a sve izmanifestirano iz nerišenih tih nekakvih strahova koji su se prenijeli i traume te koje, s kojom je ova osoba otišla na onaj svijet. E sad, da vidimo neke savjete. Vi svakako ste netko tko ima u sebi moć da prevaziđete ovaj problem koji je tu prisutan. Da vidimo neke savjete koji možda će nam tarot ponuditi, kako da se malo otvorite, kako da primirite. Kako da primirite svoju podsvijest. U ovoj situaciji ono što vi možete učiniti jeste definitivno ovdje može pomoći nekakav unutarnji rad sa samom sobom i spajanje, znači prva stvar oprost. Vi svakako imate osoba i u ovom životu koje su vam nanijele nekakvo zlo ili vas izdale ili ne baš bile tako dobre prema vama, i to su osobe vezane za vašu obitelj. Vrlo slična priča kao ovdje, samo ne toliko ekstremna. I vi ste prepuni gnjeva nekakvog i zamjerate toj osobi. Ja bih rekla da je to netko sa majčine strane. Sa majčine strane. Netko tko vam je zaista nije bio prema vama. Možda i sama majka. Ili netko uglavnom od obitelji. Ako i nije majčina strana, onda je netko tko je vrlo ili je ženska osoba ili je predominantno kroz nju progovara ženska energija. Ali toksična ženska energija, dakle manipulacije, spletke, ono smijem ti se, hi, sve divno, a onda ti krknem nož u leđa. Znači prvo što ovdje je savjet, da oprostite. Jer ćete time izbalansirati taj izuzetno jaki naboj ovoga tu što se dogodilo. Također, povežite se sa svojom nutrinom. Vi ste netko tko ima izuzetno jaku ličnost. Na svjesnoj razini ste vi izuzetno jaka osoba. Ali nemojte zaboraviti da vi imate i svoju jednu spiritualnu stranu, duhovnu stranu koja je također izuzetno jaka. Jer pazite, da bi bili vi ovakav vođa kao što je bila ova osoba, pa on je morao biti na svim poljima jak. Tako da vi zaista možete, ako se otvorite za taj nekakav svoj unutarnji svijet i unutarnji kompas, vi itekako možete taj svoj dio sebe upotrijebiti. Prva stvar, da biste još više ojačali svoju
auru, svoje energetsko tijelo, kada oprostite svima ovima kojima vi trebate oprostiti, koji su vam nešto učinili, nažal, izdali vas i tako dalje, to je kao da će se desiti magija. Vi ćete momentalno ono raskinuti na neki način taj tu magiju, ajmo reći, možemo ju nazvati magijom ili ugovorom duša ili nazovite to kako hoćete. Ali možda sad kada ovo slušate, vama to sve ono, meni lako je tebi reći oprosti. Pa da, najteže stvari u životu su zapravo stvari koje mi moramo učiniti. Ovdje su vam zaista poruke da malo umanjite tu taj povrijeđeni ego, da se odvojite od njega, da mu kažete hvala ti lijepo, ali nemoj me više štititi, i da se kroz taj duhovni kanal i nekakvu duhovnu praksu okrenete pronalasku snage u sebi da oprostite tim ljudima. Jer to u ovoj situaciji će biti kao melem na ranu. Također, što će se kod vas dogoditi ako uspijete riješiti ovu, odnosno zaliječiti ovu traumu koja je u vašem polju, vama će se otvoriti kao jedna nova, novo polje, nove mogućnosti, i proširit će vam se ma ne postignuće u životu, nego će sve ono što vas čeka u budućnosti imati puno veći potencijal da se dogodi. Znači, veća mogućnost, veća šansa da ćete ostvariti puni maksimalni potencijal ako ovo riješite. E sad, koja je tu poveznica? Pa to je to vaše nepovjerenje u druge ljude. Ono naravno nije bez razloga, ali vas koči. To je kao nekakva barijera koju vi intuitivno osjećate da nešto tu ne štima. Vi puno toga želite, znate da možete, vi ste, znači, ono, jedna jaka osoba i vrlo sposobna, ali kao da osjećate da vas tu nešto koči. E pa to vas koči. Dakle, a što znači nepovjerenje? Na neki način tu se desilo i, jer nepovjerenje u sebe zapravo je i nepovjerenje u Boga. To je u svojoj osnovi tako. I to je još jedna dimenzija, odnosno još jedan osjećaj ili misao s kojim je ova osoba otišla. Znači, on je sve u životu radio ispravno i on tu kao da je sa tim činom prekinuta veza i njega sa Bogom. Jer on kao da se osjećao izdano i napušteno od, zapravo u konačnici, ne čak od toga koje je njega skratio za glavu, već od samoga Boga. Jer on zaista je bio osoba koja nije trebala tako završiti, ali nažalost jest. Tako da mislim da ono što možda neki ljudi, znate, dođu ovdje kako bi ispravili neke krivedine. Zapravo ja vjerujem da svi mi dolazimo kao kako bi raščistili te nekakve emocije s kojima su naši preci otišli, ili čak mi iz nekakvih života, i da je naša dužnost i misija olakšati, znači odvezati taj čvor i pružiti im nekakvo olakšanje i zadovoljštinu, jer na neki način dugujemo to i sebi i njima. Mi u ovom životu ne možemo dalje, znači dok to ne riješimo, a oni su isto tako, znači kako smo mi vezani, tako su i oni vezani. I na neki način, kao što sam rekla, dužnost nas ljudi je da napravimo sve što je u našoj moći da izbalansiramo, dovedemo te nekakve energije u balans. Kod vas lijek se zna, to je oprost. Ja smatram da vi to možete i da se to samo čeka da vi učinite, i da će vaš život krenuti u sasvim jednom ono
proširi, ne ukrenuti, vaš život je sasvim ok, ali proširit će se taj obruč vaših svih potencijala. Jer vaši potencijali su ogromni. Zaista jesu. Naprosto vi tu stojite kao jedna kočnica zbog tog nepovjerenja u sebe, u život, u Boga, i to vam ne da dalje. Ja smatram da i vi i ova osoba zaslužujete da se desi taj oprost i da ostvarite svoj maksimum. Eto, nadam se da vam se ovo čitanje dopalo i vidimo se u nekom od idućih videa. Ćao! Pozdrav grupo broj 2, dobrodošli u vaše čitanje. Ovo je jedna jako zanimljiva karta. Ja ovdje osjećam kao da ste vi u prošlom životu ili se prenijelo genetskom linijom. Vi imate izuzetne moći kada je iscjeljivanje u pitanju. Ja ne znam da li ste vi toga svjesni ili ne. U svakom slučaju vi ste netko tko ima izuzetnu moć pomoći ljudima. Ja ne znam da li vi u ovom sada trenu, u ovom životu radite takav neki posao koji je vezan uz možda zdravlje ljudi, dobrobit ljudi. Uglavnom, vi zaista imate ljekovite moći. Ono što ja ovdje osjećam je da da je ova osoba u prošlom životu se bavila nekim vidom isto liječenja, da li šamanizmom, da li magijom, da li... Uglavnom vidim osobu koja, žensku osobu, koja je živjela od pomaganja drugima, možda pravljenja nekakvih melema, da li je nekakva travarka ili travar u pitanju. Uglavnom netko tko je, ili vidar, znači vidar rana je bilo nekad zanimanje, neka osoba koja je bila izuzetno moćan iscijelitelj. Ali rekla bih da ste vi radili, odnosno ta osoba da je radila sa biljkama. Ja bih rekla da je tu nekakav travar u pitanju. Također, to je osoba koja je imala proširenu auru i svijest i koja se mogla povezivati sa drugim svjetovima. I to je nešto što vi ste rođeni s time. Odnosno, ta osoba, stalno govorim vi, ono, možda i jeste vi to, ko će ga znati. Netko tko je bio izuzetno mudar i tko je znao, ajmo reći, jako dobro upravljati sa svojom podsvijesti. Netko tko je čak možda u to svoje doba osjetim tu jednu samoću. Kao da niste imali jako puno ljudi s kojima ste mogli ostvariti kontakt. Živjeli ste u nekom svom svijetu. Čak mislim da ova osoba nije imala djece. Da je živjela sama i naprosto se podredila pomaganju svoje zajednici ljudima i bili ste, izuzetno ste dobro živjeli od toga, vama nikad nije bio problem, vi čak nikad niste ni tražili novac za to, vi ste dobivali na temelju ono
pomogli ste nekome i funkcionirali ste na način ako nešto daš, daš, ako ne daš, ne daš. Međutim, to je vama donijelo uvijek dobra materijalna sredstva i vi ste zaista lijepo mogli živjeti od toga. Vi niste trebali nikakvu reklamu, o vama se znalo u dalekim krajevima. Također mislim da je ova osoba bila izuzetno inteligentna, ali i za to doba u kojoj je živjela izuzetno obrazovana i načitana. E sada, što se tu dogodilo? Ja imam osjećaj da je ova osoba doživjela jednu nenadanu smrt prije svoga vremena i to mislim da je u pitanju utapanje. I još što imam osjećaj da se to dogodilo utapanje prilikom pomaganja nekome. Kao da ste, da je netko, neko dijete čak, upalo u nekakvu vodu i ova osoba je skočila za njom, uspjela je dijete izbaciti van, međutim, iz nekog razloga niste mu vi mogli izaći. Da li vas vir povukao, da li ste udarili u glavu ili nešto, uglavnom vi iz te vode niste izašli. E sada, ono što je, što se tu prenijelo na vas je prva stvar taj osjećaj da, da služite drugima, pomažete. Veli, možda ste i u nekakvoj domeni zdravstva i radite. Ako ne, onda imate izuzet, možda ste i neka vrsta tipa, ne znam, spasilac, vatrogasac, ne nešto gdje vi možete pomagati ljudima jer imate izuzetno jak osjećaj da je to vaša dužnost. Ovdje imam osjećaj, ono što se prenijelo, to je izuzetno jak strah od neostvarenja. I drugo što osjećam je strah za svoju djecu. Ja mislim da vi u ovom životu imate djecu, međutim imate nekakve neobjašnjive strahove. Jako se bojite kada je u pitanju sve što je vezano uz fizički život, a to je zapravo taj strah od smrti koji ste vi doživjeli, odnosno koji se prenio na vas jer osobe odlaze s ovoga svijeta sa zadnjim nekakvim mislima i osjećajima. Da, ove karte potvrđuju ovu priču. Dakle, to je bila nekakva iznenadni događaj, tip nesreće koji je usmrtio ovu osobu. I ona je otišla zapravo sa svim svojim nekakvim željama i svime što je ona imala do tada, a da nije ispunila sve što si je možda zacrtala za taj život. I vi ovdje u ovom životu zaista imate osjećaj kao da ono, da će se nešto desiti i da će jak strah od smrti, eto, koji vas zapravo sprečava da vi poduzimate, možda bi i neke stvari u životu drugačije odradili da vama nije upravljao taj strah od smrti. Možda ste nekada čak i ostajali u određenim situacijama u kojima ne bi, znači u nekakvom, da niste imali taj strah, možda uopće ne bi ostali u određenim situacijama, brže bi neke stvari završili. Naprosto taj strah vas koči da ostvarite život, ajmo reći radostan život. Vi ovdje ste u strahu stalno da ćete izgubiti nešto,
Da napomenem opet, to nije racionalan strah. To je nešto što vi ni sami ne znate zašto imate toliko veliki strah. Također, kao što sam i rekla, ja imam osjećaj da vi u ovom životu imate te neke, ne mogu reći magične moći, ali ste malo drugačiji od prosjeka. Vi od uvijek ste povezani sa prirodom, sa biljkama, sa životinjama. Mislim da izuzetno volite životinje, ali to je tipa na nivou da vi ono, možda je glupo za reći, ali kao da ih razumijete i da ste ono, možete sa njima telepatski komunicirati, kako sa životinjama, tako i biljkama. Čak bi rekla da cijenite životinje više od ljudi. Tako imam neki osjećaj. I da volite tu njihovu ajmo reći jednostavnost, iskrenost i tu jednu sirovost kreacije koja se manifestira kroz prirodu. Prvenstveno tu mislim na životinje. Ajde da vidimo neke porukice koje će doći, obzirom da je tu evidentan taj neki strah koji nije dobar. Znači, potrebno je čim ste u ovom čitanju, znači da vrlo vjerojatno itekako, mislim, vrlo vjerojatno je to problem koji ste pozvani riješiti kako biste oslobodili sebe, a i tog pretka koji je, jel te, završio ili pretkinju tako kako je. Vi ste također netko tko voli davati drugima, volite brinuti za druge, ništa vam nije teško. Vi ste netko tko, osjetim onu jednu energiju, volite da je svima dobro, da su svi siti, obučeni, ušuškani, jako ste brižni. I to je jedna jako lijepa odlika. I zbog toga vas zapravo ljudi jako i vole. Vi ste voljeni zaista i omiljeni u društvu i u svojoj bližoj okolini, jer ste zbog te svoje predivne osobnosti koja ono, ići će prije ugoditi drugome nego sebi. Da vidimo nekakve porukice kako. Okay. Da, vi ste ovdje definitivno božanski vođeni da dovedete svoje misli i djela u simbiozu. Također, mislim da bi tu bila potrebna nekakva, ajmo reći, emotivna terapija. Mislim, čudno to zvuči, ali kao da to svoje emotivno stanje trebate dovesti u balans. Na neki način
pomiriti u sebi nebo i zemlju ili muški i ženski princip. Također, ovdje kao da je na neki način ova osoba otišla čak i sa samo krivnjom na drugi svijet. Kao da je zadnja misao bila ono, sve sam uspjela spasiti, samo nisam sebe uspjela spasiti. Ovdje sad o čemu se radi? Vi ne možete spasiti sve. Vi ste ovdje preuzeli zadatak spasiti sebe. Od čega? Od, prva stvar, od nekakvih emotivnih vezanosti. Druga stvar, povjerenje u sam život. Vama ovdje kao da fali radosti. Vi kao da sebi ne dozvoljavate da se veselite životu. Zašto? Jer je stalno prisutan taj osjećaj straha koji kaže samo ono, čim se kreneš veseliti, biti radosna, nećete biti. Vi ste ovdje pozvani da radite na tim svom emotivnom stanju i da pokušate otkriti to dijete u sebi. Ovo dijete koje je tu spašeno i ono je u toj priči. Kao da na neki način vi, ova osoba koja se utopila i to dijete, činite jedno te isti karmički krug koji su zapravo tri aspekta vaše sadašnje ličnosti. Vi kao vi sada, osoba koja je spasitelj i, ajmo reći, potencijalna žrtva. Ja mislim da ste vi ovdje pozvani napraviti sintezu toga svega u sadašnjem trenutku. Dakle, pomiriti sve tri strane unutar svoga bića i na taj način ćete zapravo spasiti sebe, sebi donijeti iscjeljenje. Jer jedna od lekcija za ovu osobu je bila kako spasiti sebe. Ona to nije uspjela i to se sada prenijelo na vas. Velim, vi ste više brižni za druge nego za sebe. Znači, to je fascinantno. Vi ćete, ako treba, bilo šta učiniti za svoje najmilije, da ono, šuškat ćete ih kao malu djecu. A zapravo se to očekuje od vas. Da se sebi okrenete, zaližete te nekakve rane i pokušate kroz to nekakvo unutarnje dijete osloboditi se tog straha od iznenadne smrti. To su neke stvari koje vi možda na svjesnoj razini uopće ih niste ono osvijestili dovoljno da shvaćate da je zapravo kor cijelog vašeg problema ili nekih stvari koje vas kroz život muče ili su mučile, zapravo osnovni problem toga je zaista panični strah od smrti. Ovdje čak, ne znam zašto mi dolazi, znate onu jednu vježbu kada osoba izvuče taj neki strah, neki aspekt sebe, zamisli ga kao osobu, doda mu karakteristike i onda mu razgovara s njim, stvori jednu suprotnost i pokuša pomiriti te dvije strane. Znači, u ovoj situaciji, ako biste vi radili na taj način, ajmo reći, nekakvu samoterapiju, vi biste zamislili strah od smrti, kako to izgleda, proživjeli ga u svojoj imaginaciji. I šta je nasuprot toga? Nasuprot straha od smrti je što? Ljubav prema životu. I njih dvoje stavili u raspravu i riješili konflikt. Znači, pomirili te dvije strane unutar sebe. Rješenje je negdje između. Naravno da nije u redu ako osoba živi kao da će živjeti 1000 godina,
ali isto tako nije u redu bojati se da nećeš dočekati jutro. To isto nije normalno. Znači, ovakav vid pomirenja suprotnosti se radi kako bi se izbalansirala energija. Također, definitivno, vi ste netko tko jako mora paziti na svoje emotivno stanje. Zašto? Zato što ste vi izuzetno moćni. Ja vjerujem da ste se vi već kroz život susreli sa time da ono kako se vi osjećate upravlja vašom realnosti. I do te mjere da se vi maltene i toga bojite. Vi se zapravo bojite svoje moći, a izuzetno, i mislim, na neki način s pravom se bojite, jer vi ste fakat moćna osoba koja tu snagu emocija zapravo na neki način i koči, jer se vrlo rano u životu uvjerila da ako te emocije buknu i ako ih nemate pod kontrolom, da one itekako mogu utjecati na neke događaje u vašem životu. Ja ne znam da li ste vi uopće svjesni šta je sve moguće sa ovakvom postavkom energija. U svakom slučaju, smatram da i vi i ova tu osoba i ono dijete koje se nije utopilo, ali isto tako je osjećalo krivnju zbog ove osobe što se utopila. Mislim da ste dužni sebi i njima da riješite taj strah od smrti i da pomirite te polaritete u sebi kako biste ostvarili, odnosno ispoljili tu svu magiju koju vi držite u sebi i tu svu moć na najispravniji način. Eto, nadam se da ste uživali u čitanju i vidimo se u nekom od idućih videa. Ćao! Pozdrav, grupo broj 3. Dobrodošli u vaše čitanje. Ovo je izuzetno zanimljiva grupa, odnosno energija koju ja osjećam. Ja ovdje osjetim jednu osobu koja je ili iz vaše genetske linije ili vaš prošli život, koja je bila doživjela dug život, koja je svašta proživjela u životu i otišla s ovoga svijeta sa jako puno iskustva. Osoba koja je generacijski bila dijelom nekakve loze koja je povezana izuzetno sa zemljom i prirodom. Mislim da su ovdje, ajmo reći, ajmo to nazvati seljački korijeni. Ovo je neka osoba koja je imala mnogo stoke, jedno seosko veliko gazdinstvo i koja je bila vrlo financijski, puno se radilo, ali puno se imalo, koja si je mogla priuštiti nešto što si u to doba masa, znači ajmo reći viši stalež, ali radni viši stalež. Ova osoba je živjela u nekom periodu kada se to itekako cijenilo. Također, ova obitelj je bila, bez obzira što su bili seljaci, ajmo reći, veliko gazdinstvo, ajmo reći nekakva plemićka krv u vašoj obitelji se učilo. Djeca su sva bila koliko toliko za taj period vrlo obrazovana. I na to se jako pazilo. Dakle, izdvajala se ova obitelj, ja tu osjetim više energije, znači kao skup cijela jedne loze. Tako da moguće da se ovdje radi zaista isključivo o genetici, koja je generacijski čuvala nekakve vrijednosti
i svoje, ajmo reći, korijene. Ja ne znam da li vaša obitelj ima i nekakav grb koji je poznati dan danas. Da li ste to istraživali malo ili svoje prezime ili nešto. U svakom slučaju, jedna vrlo cijenjena i vrlo, vrlo, vrlo imućna i jako dobra obitelj ili loza. E sada, ta osoba koju predominantno ja tu osjetim je bila, ajmo reći, nekakav izrod. Da li je u ovoj obitelji bilo neko dijete rođeno koje je bilo, ajmo reći, crna ovca, koji je radio probleme? E, ja tu osobu osjećam. Znači, netko tko je van svojih korijena, koji je od rane mladosti osjećao kao da ne pripada toj priči. Netko tko je htio nešto drugačije. Netko tko nije htio živjeti po pravilima koje su donijeli ono baka i deda, mama i tata, znate kako je to išlo tada nekada. Jedan je držao cijelu familiju pod sobom. Netko se tu odvojio. I ta osoba je bila vrlo, vrlo kreativna, vrlo onako bohemska jedna duša, koja je i potekla iz te obitelji, naravno, ali je i bila i obrazovana uz to. Čak osjetim da je ta osoba svirala neki instrument. Dolazi mi ona kao onaj stara, ona, kako se to zove, nije gitara, nego ono starinsko kao mandolina, nešto toga tipa. I ta osoba je na neki način pobjegla od kuće. I tu kreće, znači, ta jedna avantura života. Dakle, osoba koja više ništa nije značila, njeno ime i prezime, jer je otišla iz te familije i koja je sa sobom ponijela samo svoje talente i tu nekakvu želju da se izdvoji iz tog obiteljskog kruga. Ta osoba je doživjela fenomenalan život, svakakve avanture. To je osoba ono, zaista koja bi mogla knjigu napisati o svojim avanturama. Tu je bilo i više brakova, tu je bilo naprosto kao ono jedan čergarski život, jedan bohemski život. U nekim periodima je ova osoba imala ono novca da nije znala kuće s njim, a bilo je periode u kojima je gladovala. Također vidim i malo onako nekakvih poroka koji su tu bili prisutni. Uglavnom, ta osoba je živjela svoj život na maksimum. Otrgla se od svojih korijena i onda je ono kao puštena slanca dozvolila svojoj duši da proživi sve. E sada, doživjela je i dugačak život. Imala je i brojnu djecu i svašta nešto, ali nije to bilo nešto što je nju, ajmo reći, zaustavilo, jer velim, tu ja vidim duboku starost. Ta osoba je bila aktivna čak i ono tipa kao starija osoba, bila je aktivna, bila je vitalna dugo, dugi period svog života. Čak mislim da je i promijenila nekoliko država u kojima je živjela, govorila je dosta jezika, znači poliglota, ali što je? Pod samu starost ova osoba je dobila izuzetan poriv da se vrati svojim korijenima. Međutim, nije to uspjela. I otišla je sa tom jednom žalosti za svojim domom, kao da se bila pod kraj umorila od toga svega i kao da je htjela, čak je i pokušala stupiti u kontakt. Ja čak osjetim da je to možda trajalo i zadnjih možda desetak godina života, 15, ali nije uspjela se vratiti u svoj, ajmo reći, u tu svoju obitelj. Oni su se te osobe odrekli i više nisu ni znali ko je ta osoba. Naravno, svi su pomrli, ostala su nekakva djeca koja nisu zapravo ni znala tko je to. I čak su ono na neki način se i sramili te osobe kao da im je u rodu. Dakle, ta osoba je otišla s ovoga svijeta, a nije se vratila svojim korijenima, nije ispunila tu
zadnju svoju, ajmo reći, želju. E sada. Evo ovako. Ja bih rekla da vi i u ovom životu ste netko tko, ne da je buntovnik, ali netko možda čak ko je u ranoj mladosti otišao od svoje kuće i netko tko je ili je rano ostao bez roditelja. U svakom slučaju vaša taj prekid od familije ili udaljenost se prenijelo i na ovaj život. Vi čitav život imate osjećaj kao da ne pripadate u taj krug ljudi ili u tu obitelj iz koje ste potekli. Kao da ste ono crna ovca obitelji i nikako da se uklopite. A vi konstantno žudite za tom nekakvom obitelji. I tu je sada taj konflikt koji vas prati, velim, od najranije mladosti. Vi ste ona osoba u familiji koju se ne zove na nekakva slavlja, rođendane. Vi ste uvijek izdvojeni iz svih priča. Ja čak vjerujem da je u ovom životu ovo jedna velika obitelj. Mislim da imate dosta braće, sestara, ako ne vi, onda vaši roditelji. Uglavnom, to je ono jedna la familija. Ali vi, iako možda i jeste dio te obitelji, kao da i niste, ili pak ste ostali bez roditelja i niste dijelom te obitelji. Znači nešto od toga dvoje. Uglavnom tematika je ta. Da vidimo. Vi ste se kao na neki način i pomirili sa time da je to tako i da će to tako biti cijeli život. E sada vidimo gdje vas to koči. U čemu vas to koči? Mm-hmm. Ja ovdje osjetim kao da vi još niste sebe ostvarili, da vi žudite čak i za svojom nekom obitelji, da vi još niste ostvarili svoju obitelj kako biste vi to željeli. Ili pak, drugo, možda ste u dobi gdje niste našli čak ne možda svoju krvnu obitelj, ali nekakve prijatelje, nekakav osjećaj da ste vi negdje dobro došli. Jako mi je ovo tužna energija zapravo, a ne mora to biti tako. Mislim, taj osjećaj koji vi imate unutar sebe je zapravo projekcija ovoga što ste povukli iz genetske linije. Da vidimo kako vi sebi možete sada pomoći, jer ako ste otvorili ovo čitanje i odabrali ovu grupu, onda definitivno ste pozvani da riješite te neke stvari i da možete nastaviti dalje sa svojim životom bez tih nekakvih karmičkih i genetskih vezanosti. Da vidimo. Jeste li vi u ovom sada životu možda otišli, evo i to je jedna od mogućnosti, da ste otišli negdje van, mimo svojih korijena, možda u drugu državu ili nešto, i da ste krenuli tražiti svoju sreću vani negdje. To je isto jedna od opcija. Čekaj da vidimo. Da, ja bih ovdje definitivno rekla da ste vi otišli van. Da, neki od vas su otišli van, a neki od vas teže da imaju svoju obitelj, da li ono pravu ili pak nekakvu u vidu nekakvih svojih ljudi. U svakom slučaju, taj problem je definitivno u vašoj podsvijesti. To je ta jedna tuga i čežnja s kojom je ova osoba otišla sa ovoga svijeta. E sada, vama je definitivno ovdje preporuka, ako i niste otišli iz obitelji, možda da razmislite o tome. Nekako imam osjećaj za ove ljude koji jesu u toj svojoj la familiji, da im je zaista potrebno da ode, prikupe nekakva iskustva sami sa sobom
i vrate se nazad. Ali ne kao što je ova osoba otišla na ono 20-30 godina, nego na jedan malo kraći period. I da naprosto pronađete sebe van te svoje domicilne energije i osobnosti koju ste dobili iz ove svoje situacije do sada, odgoja obitelji, već šta je u priči. Također, ako ste otišli van, odlična stvar je da ste otišli van, jer definitivno je to za vas trebalo biti to iskustvo, ali da biste onda povezali i vratili se nazad i odradili ovaj dio koji ova osoba nije. Znate šta ću ja vama reći? Vi ste ovdje, znači, što vidim kao nekakav savjet je da isplaćate, ja ne znam jel vi plaćate inače, ali ovdje je savjet naprosto da si dozvolite suze. Vi možda čak ni nemate nekog racionalnog razloga zašto bi plakali. Ja čak ne vidim, ja mislim da je vaš život mimo ove priče sasvim fajn i sasvim okej. Međutim, vi nosite jednu ogromnu tugu u sebi. Neisplakanu tugu. I kao da je za vas terapija zapravo suze. Da si dozvolite plakanje. Da isplaćate tu jednu ogromnu rijeku emocija koja živi u vama i koja vam ne da dalje. Vi kao da konstantno, evo ovdje mi je kao energija čak i samo sažaljevanja, a velim da vi toga možda niste ni svjesni, a zapravo šta je uzrok tome, pa ovo kako je ova osoba otišla nije ispunila. Znači, vi prvo da biste bili prihvaćeni, vi prvo sebe morate prihvatiti. Vi prvo sa sobom morate riješiti tu nekakvu tugu koju ste vi prepuni. Morate očistiti, odnosno bilo bi poželjno da očistite tu svoju emotivnu stranu bića, jer u njoj stoji svašta. I to malo kod vas izađe van, ta nekakva duhovi iz ormara izađu van i ometaju vaš život. A to nije potrebno. To stvarno nije potrebno. Ovdje je možda čak i savjet da možda istražite, velim, da malo, ako radite sami sa sobom, da pročekirate svaku osobu iz svoje familije, koje, znači bake, djedove, pradjedove, koga god se sjećate ili o kojim ljudima iz vaše familije su priče nekakve kružile, da se pokušate povezati sa njima na jednom, ajmo reći, metafizičkom nivou i da od njih možda crpite nekakve ideje ili odgovore ili da od njih tražite pomoć. Vi ste izuzetno, da ponovim, ova loza je izuzetno jaka. Znači, to je, ja ne znam koliko generacijama i generacijama i generacijama jedno te ista familija, stamena, znači vi ste izuzetno povezani na svoje pretke. Mi danas živimo u nekakvom svijetu u kojem se o tome ne govori i uopće se ne obraća pažnju, ali to su neke stvari koje vi morate s njima, s ovom konkretno osobom možda stupiti u kontakt ili uz pomoć imaginacije nekako promijeniti tok povijesti ove osobe. Možda recimo kroz nekakvu imaginaciju dovesti tu osobu u obitelj. Znači, zamisliti da se ona vratila, da je bila prihvaćena, da su se svi razveselili i da je ona svoje zadnje dane dočekala unutar svoje obitelji. Evo, to je jedan možda od prijedloga uz ovo plakanje i oplakivanje tuge. A ovo bi bio treći, ajmo reći, nekakav savjet, da se izdvojite, za neke od vas, da se izdvojite od svojih korijena, odete po neko novo iskustvo, napravite određen vid kontemplacije, znači kao ono učenjaci kad odu u nekakvu pećinu ili pod nekakvo drvo i upoznaju nekakav drugi svijet.
Međutim, svaki mudrac taj, za njega je poželjno i da se vrati, da vidi što je uradio sam sa sobom. Tako isto i ovdje. Znači, za neki od vas da otići van, skupiti nova iskustva, pronaći sebe van ovih korijena i onda se vratiti natrag. Ovo sve ako uspijete riješiti ovo i pomiriti, odnosno dokazati ovoj osobi koja nije bila dobrodošla u svoju obitelj više, da je dobrodošla, ako neko drugih onda kod vas, jer vi ste direktna linija te osobe, to će vam samo obogatiti život i dati jednu novu dozu, novu dimenziju vas kao ličnosti. Također, vama su izuzetno važni, kao što sam rekla, obiteljski odnosi. Ovo će vam definitivno utjecati na poboljšanje vaših najbliskih odnosa. Pa bilo to obiteljski ili pak prijateljski ili u braku. Uglavnom, ovo kad riješite, to će vam se automatski reflektirati i na vaš obiteljski život. Eto, to je bilo čitanje. Nadam se da vam se čitanje svidjelo i vidimo se u nekom od idućih videa.